Nakon prvih višestranačkih izbora, Hrvati su se osjetili slobodnima. Prva i najvažnija zadaća nove demokratske vlasti u Hrvatskoj, po mome osobnome osvjedočenju, morala bi biti stvaranje svih duhovnih, materijalnih, pravnih pretpostavki za osjećaj pravne, građanske i nacionalne sigurnosti svih njezinih građana, za mir i povjerenje među njima. Toga 30. svibnja kao da su ispunjeni tisućljetni snovi bezbroja hrvatskih domoljuba. Iz mnogih zakutaka izvučene su stare hrvatske trobojnice bez petokrake, jer hrvatski barjak zavihorio je nesputan ideologijskom tamnicom. Još značajnijom se činila spoznaja kako će od toga trenutka hrvatski čovjek sam krojiti svoju sudbinu na putu u budućnost. Već 25. srpnja te 1990. godine Hrvatski sabor mijenja ime naše domovine u Republika Hrvatska, bez onog nevoljenog i olovnog socijalistička. A hrvatski barjak, umjesto petokrake zvijezde, ponosno leprša s povijesnim šahovskim štitom srebrno-crvenih polja. No, ne želi sva Hrvatska takve promjene. Izglasavanja spomenutih ustavnih promjena, pripadnici lijevih komunističko-socijalističkih stranaka napuštaju sabornicu. Drugi blok srpskih zastupnika već tada napušta Hrvatski sabor jer oslobođenje Hrvata za njih znači nestanak privilegija na koje su u 70-godišnjoj povijesti Jugoslavije navikli. Osokoljeni pozivima iz Beograda, izvježbani kosovskim, novosadskim i fočanskim događajima, 17. kolovoza podižu barikade u Kninskoj krajini i odriču poslušnost legalnoj i legitimnoj vlasti u Republici Hrvatskoj. Pokušaj republičke policije da uvede red i zakonitost spriječila je jugovojska, a prijetnje saveznog vrha bile su takve da je hrvatsko vodstvo odustalo od otvorenog sukoba. Otvoreni sukob u tim danima mogao je i trebao značiti uspostavu vojne diktature u Hrvatskoj, čime bi hrvatski barjak opet zamijenila jugotrobojka, a šahovnicu petokraka još jedan put okupana u hrvatskoj krvi. Takav se rasplet nije smio dopustiti. Zato je Hrvatska prešutjela balvane, a jugovojska je morala ceste i pruge barem privremeno učiniti prohodnim. No, 28. kolovoza Hrvatski sabor donosi odluku o izradi novog ustava kojim bi se ograničile ovlasti Jugoslavije u Hrvatskoj. Molim, ja vas uvjeravamo, nemamo nikakvih drugih želja nego li da Hrvatsku učinimo slobodnom, najslobodnijom zemljom što ona može biti. I u tom okviru želimo osigurati suverenost hrvatskog naroda, ali i suverena građanska i nacionalna prava svih drugih pripadnika, od Srba pa nadalje, Židova, Talijana, Mađara itd. I dok SDP SKH stvara vladu u sjeni s doktorom Tomcem na čelu i traži pomilovanje, odnosno oprost za kolovođe kninskih barikadera, u Petrinji izbija novi sukob. Goloruki srpski narod napada policiju, traži oružje i zaštitu jugovojske. Istovremeno u dvoru na Uni policajcima poslanima iz Zagreba dan je rok od 24 sata da napuste dvor. Bilo je to 27. rujna i bilo je jasno da Srbi neće popustiti. Gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, Hrvatska nema i ne smije imati vojsku. Zato mora ustrojiti snažnu i lojalnu policiju. Prve su postrojbe na smotru izašle u listopadu 1990. u Centru za obuku u Svetošimunskoj. Pred strojem hrvatski barjak, na kapama hrvatska šahovnica. Na vama je da zajedno sa novom hrvatskom demokratskom vlašću, hrvatskim vrhovništvom, vratite ugled i toj službi. Vi trebate biti čuvari mirnog sna naših građana, čuvari blaga naših ljudi, ali čuvari i ustavnog i pravnog poretka Republike Hrvatske. Bio je to početak hrvatskog redarstva iz kojeg će kasnije iznići hrvatska vojska. U skladu s nelegitimnim referendumom od 19. kolovoza, 21. prosinca Srpsko narodno vijeće proglašava autonomiju srpske oblasti Krajina. Time je i službeno počela pobuna Srba u Hrvatskoj, koja će dovesti do rata i raspada, a zatim i kapitulacije SFR Jugoslavije.
Zbilo se to na dan usvajanja novog Ustava Republike Hrvatske, ali nije omelo svečano i ponosno držanje hrvatskog naroda, koji se konačno osjetio svojim na svome. Dozvolite mi, gospodo zastupnici Hrvatskoga sabora, da utvrdim da su vijeća udruženog rada, vijeće općina i društveno-političko vijeće sabora Republike Hrvatske u istovjetnom tekstu usvojila prijedlog Ustava, te da je time donesen novi Ustav Republike Hrvatske. Republika Hrvatska od ovoga povijesnoga trenutka postoji kao ustavna republika. A ovaj ustav, što smo ga domišljali i donijeli u ime čovjeka i Božje volje, na ponos sebi i narodu kojemu pripadamo i nadam se svojim susjedima za uzor, a Europi na ugled, neka oživotvoren postane naša nova oda slobodi i demokraciji na čast i slavu vječne nam Hrvatske. Ta 1990. godina vratila je čast hrvatskom barjaku, a ponos hrvatskom čovjeku. Osjećalo se na svakom koraku kako ljudi stvaraju prijateljstva pod stijegom na kojem leprša hrvatska trobojnica. Novi ustav bio je jamstvo da je Republika Hrvatska država Hrvata. Jugoslavenska tamnica već se tada činila prošlošću, jer je svatko mogao bez straha izricati i iskazivati svoje nacionalno biće, predugo zatomljavano u mračnim zakucima ili komunističkim zatvorima. Već 6. siječnja 1991. godine Knin je ponovno osvanuo okružen barikadama. U blokadi su i hrvatska sela, posebno Kijevo, jer Srbi nastoje isprovocirati sukob i izazvati jugoslavensko-komunistički vrh na intervenciju. Podijelili su oružje svima koji su ga htjeli primiti pod izlikom da se brane od ustaških napada. No nije samo Knin zakićen oružjem i pobunjenicima. Isto je bilo i u Donjem Lapcu, Boru na Uni, Benkovcu i Obrovcu. Jugovrh objeručke prihvaća pobunu. Hrvatska je, premda je prije promjene vlasti jugovojska oduzela naoružanje teritorijalne obrane, optužena za nelegalno naoružavanje i stvaranje paravojnih postrojbi. Priprema se vojna intervencija, a kada 20. siječnja predsjednik Tuđman i ministar obrane Špegelj odlaze u Beograd, svi su uvjereni da će se ponoviti slučaj Radić iz Beogradske skupštine. Na zagrebačke prometnice tih noći prvi put izlaze oklopna vozila jugovojske, a Hrvati prvi put postavljaju zapreke na mostovima i glavnim prometnicama. No, mudrom politikom predsjednik Tuđman od Beograda iznuđuje osudu za pobunu u Krajini i zahtjev za razoružavanjem svih paravojnih postrojbi, uključujući i krajinske pobunjenike. Bio je to prvi poraz vojnog vrha, jer ne razoružavajući pobunjene Srbe nije mogao razoružati ni Hrvate. Razoružavanje je imenovano policijskom zadaćom, što je Hrvatskoj omogućilo dvije skore intervencije. U Pakracu, gdje se dio srpskog policijskog sastava odmetnuo i zauzeo policijsku postaju, te na Plitvicama, gdje su kninski barikaderi zapriječili cestu prema Jadranu. U oba dva slučaja, jugovojska je spriječila raščišćavanje područja do kraja, ali nije mogla osporiti legitimitet akcija. Hrvatski barjak ponovno je postavljen u Pakracu i izdržao je sve kasnije napade i razaranja. Na Plitvicama nije bilo tako. Nakon postavljanja hrvatskoga barjaka, po njim su tabor udarili jugotenkovi, pa je barjak skinut. Vraćen je tek nakon Oluje 1995. godine. 1. travnja sastalo se prvi put i Vijeće za narodnu obranu. Očito je bilo da se srpska pobuna širi, a da savezni organi neće stati u obranu hrvatskih interesa. Pitanje hrvatske samoobrane postalo je najvažnije pitanje. Vojni sud u Zagrebu već je počeo suđenje hrvatskim domoljubima optuženima za nabavu oružja. Revolt građanstva spriječila je tek spoznaja da bi se suđenje moglo nastaviti u Beogradu. Kako bi beogradsko suđenje završilo, pokazali su događaji započeti 2. svibnja u Borovu selu. 12 mrtvih hrvatskih redarstvenika, ubijenih iz zasjede i masakriranih, nije bilo dovoljno da se vaga pravde pomakne na hrvatsku stranu.
otvoreno postavljanje Jugoarmije na terorističku stranu i zahtjev predsjedništva da Hrvatska obustavi redarstvene akcije bili su signal i ostalim srpskim pobunjenicima za otvorene napade. S parolom "Ovo je Srbija" podižu se barikade i skidaju hrvatske zastave u zapadnoj Slavoniji, na Banovini, Kordunu i Lici. Središte i ishodište pobune je Knin, gdje se bjesomučno traži rušenje hrvatske vlasti, a razularene horde uništavaju sve hrvatske simbole. Hrvatski barjak je ponižen kao nikada u povijesti. Vrijeme političkih pregovora i mirnih pokušaja da se zaštiti hrvatska samobitnost polako je istjecalo. 28. svibnja u Zagrebu je održana prva smotra još uvijek policijskih postrojbi Zbora narodne garde. Mi smo pokazali krajnje dostojanstvo i obazrivost, dokazujući da smo miroljubiv narod, da želimo sve probleme riješiti na demokratski i mirotvoran način. Ali smo bili svjesni da u isto vrijeme moramo stvarati silu na koju se možemo osloniti protiv onih koji bi htjeli da se obračunaju sa hrvatskom slobodom i hrvatskom suverenošću. Vaša je zadaća da uspostavite ustavno-pravni poredak u našoj republici, da štitite mir svih građana. Svim su brigadama podijeljeni barjaci, koje su ubrzo sobom ponijeli na ratišta diljem Hrvatske. Po tim se barjacima uskoro borilo i umiralo, a Zbor garde prerastao je u hrvatsku vojsku. Ponos je vraćen na čelo hrvatskog čovjeka. Ponos i odlučnost da ostane tu i krvlju brani svoj barjak i svoju grudu. Koliki je bio revolt običnih građana, najbolje su pokazali događaji u Zagrebu i Varaždinu prilikom intervencije Jugoarmije u Sloveniji. Goloruki pred tenkove, srditi na vojsku koju su godinama hranili. Bio je to još jedan poraz Jugovojske. Prestala je biti i savezna. I u Hrvatskoj svi su je već smatrali okupatorskom i agresorskom. Zagrebačke žrtve pokrenule su lavinu koja se nije mogla zaustaviti. Jugovojsko van iz Hrvatske. Neposredan povod vojnoj intervenciji bila je odluka Sabora o razdruživanju. Naime, u svibnju je održan referendum na kojem se oko 90% Hrvata izjasnilo za samostalnost Hrvatske. Sabor je utvrdio rok, 15. lipnja, da se nađu rješenja o mogućem konfederativnom odnosu u Jugoslaviji. Rok je prošao. Proglašavam da je Hrvatski sabor usvojio te da ovoga trenutka stupaju na snagu ustavna odluka o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske. Ustavni zakon o izmjeni dopuni Ustavnog zakona za provedbu Ustava Republike Hrvatske. Deklaracija o uspostavi suverene i samostalne Republike Hrvatske i povelja o pravima Srba i drugih nacionalnosti u Republici Hrvatskoj. Rođena je država Hrvatska, neka je sretan i dug život. Saborska odluka od 25. lipnja imala je na provedbu moratorij od 3 mjeseca. Bio je to ustupak zahtjevima Europske zajednice, koja je očajnički pokušavala Jugoslaviji produljiti život. No, teško je bilo povjerovati da će do dogovora doći, jer su tvrdolinijaši u Beogradu imali drugi naum. Mislili su da se Hrvatska neće moći oduprijeti agresiji. Moratorij od 3 mjeseca za njih je značio rok od 3 mjeseca da pokure Hrvatsku ili potpuno ocijepe dijelove zahvaćene srpskom pobunom. No Hrvati su mislili drukčije i već su slavili samostalnost. Neposredno po završetku slovenskog operetnog rata, ratna razaranja zahvaćaju čitavu Hrvatsku. U Glini Jugovojska ponovno spriječava hrvatsku policiju u djelovanjima. Bio je to početak teških borbi i razaranja na Banovini. U Iloku Jugovojska puca po gradu u kojem inače nema uvjeta za srpsku pobunu. Tako će ponašanje dovesti do protjerivanja Hrvata 3 mjeseca kasnije. U Vukovaru, nakon stalnih sukoba u Borovu naselju, Jugovojska okomila se na sam grad. Početak je to 3-mjesečnog pakla do potpunog razaranja i uništenja grada na Dunavu. Vukovar je postao simbol hrvatskoga otpora i ponosa. I premda su žrtve bile goleme, i premda je spaljen hrvatski barjak, i premda se prognanici još nisu vratili.
Vukovar je bio završni udarac jugovojsci i završni udarac europskim nastojanjima da spasi Jugoslaviju. Nakon Vukovara Jugoslavije više nije moglo biti. Sredinom kolovoza krenuli su snažni jugoarmijski napadi na Okučane. Htjelo se omogućiti prodor banjalučkog korpusa prema Pakracu i Podravini. Prvi napadi nisu uspjeli, a kasnije je račune agresorima pokvarila junačka obrana Pakraca. I premda je izgledalo da taj gradić nema nikakvih izgleda za obranu, junaštvo i upornost branitelja nisu dopustili prolaz srpskom oklopu. Pakrac je ostao kost u grlu napadača i premda strašno razaran, očuvao se do konačne hrvatske pobjede. Hrvatski barjak nikad nije strgnut s pakračkog stijega. Na jugu, u Dalmaciji, nakon Kijeva, nared je došlo Kruševo. Kijevo je agresorima zatvaralo put prema Sinju i Splitu, a Kruševo prema Zadru. Nakon pada Kruševa, jugovojska je krenula prema Masleničkom mostu. Cilj je bio presjeći sve veze prema Zadru i Dalmaciji. Jedina veza još je ostala trajektom do Paga te Paškim mostom na jug. Gubitak Masleničkog mosta opasno je ugrozio i taj put, ali njegovo rušenje udaljilo je napadače od ostvarenja nauma. Zadar bio u gotovo potpunom okruženju, izdržao je sve napade te očuvao kopnenu vezu s Dalmacijom. Razaranja grada bila su svakodnevna, struje i vode nije bilo danima, ali Zadrani nisu napustili grad i sačuvali su svoj hrvatski barjak do konačne pobjede. Junački su se branili i Karlovac, Otočac, Gospić, trpeći velika razaranja i žrtve, ali ne posustajući. Većina Like našla se pod okupacijom, poharan je i Kordun, ali obrana nije poklekla, a veza sjevera i juga ostala je čvrsta. Sva protjerivanja, svi masakri, sva obeščašćivanja hrvatskog barjaka samo su pojačavala želju za obranom, pobjedom i slobodom. Završni udarac agresije trebao je biti napad na Zagreb u listopadu, no kako je jugovojska zadržana na prilazima, na Kupi, na Savi, u Karlovcu i Novskoj, izveden je očajnički pokušaj ubojstva hrvatskog predsjednika. Napad na Banske dvore bio je posljednja napadačka operacija jugovojske u središnjoj Hrvatskoj. Nakon toga promašaja jugovojska je morala otići, jer je 8. listopada Hrvatski sabor donio odluku o osamostaljenju. Hrvatska od dana 8. listopada 1991. godine raskida državno-pravne sveze na temelju kojih je zajedno sa ostalim republikama i pokrajinama tvorila dosadašnju SFRJ. Ova odluka stupa na snagu u trenutku njezina donošenja. Ko je za taj tekst? Da li je netko, hvala lijepo, da li je netko protiv? I premda je jugovojska morala pristati na povlačenje iz Hrvatske, željela je obaviti još jedan prljavi posao. Već u rujnu su počeli napadi na Dubrovnik, a sada se akcija trebala dovršiti razaranjem grada i presjecanjem južnog primorja dolinom Neretve. Pao je Cavtat i Konavli i Župa i Mokošica i veći dio primorja, ali nije pao Srđ i nije pao grad. Dubrovnik se branio i obranio, a njegovo izvlačenje iz okruženja sljedeće 1992. godine bio je završni poraz jugovojske na hrvatskom tlu. U prosincu 1991. godine Zagreb napušta i posljednji jugovojnik.
Simbolički je to značilo da su srpski odmetnici prepušteni sami sebi. I premda su ih jugooficiri dobro naoružali, bez vojnog ustrojstva i izolirani od svijeta, već su mogli naslućivati vlastiti poraz i povratak hrvatskog barjaka. Siječnja 1992. godine ostvareno je ono za čim je hrvatski narod težio. Svijet je priznao Republiku Hrvatsku. Hrvatski barjak visoko je uzdignut. Čin međunarodnog priznanja Hrvatske od svih država Europske zajednice ima posebno povijesno značenje stoga što se nakon toga više ne može dovoditi u pitanje raspad Jugoslavije i međunarodno priznanje samostalnosti Hrvatske i u okviru svjetske zajednice naroda. Pred nama je zadaća da dokažemo kako možemo biti dobri i mudri gospodari u svojoj slobodi. Svoji na svome u interesu blagostanja i sreće svih građana Hrvatske. 5 mjeseci kasnije, 22. svibnja, hrvatski barjak podignut na stijeg pred zgradom Ujedinjenih naroda u Njujorku. Predsjednik neovisne i samostalne Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman obratio se čitavom svijetu. Hrvatska je konačno u obitelji svih svjetskih država. U povratku u Zagrebu, hrvatskom je izaslanstvu priređen veličanstven doček sa stotinama barjaka i tisućama razdraganih srca. Ostvarili smo ciljeve svoje politike stvaranja slobodne, samostalne, nezavisne Hrvatske države uz najmanje moguće žrtve koje smo mogli postići. Vremena za slavlje nije bilo mnogo. Trećina Hrvatske bila je okupirana i pod nadzorom međunarodnih snaga. Trebalo je djelovati kako bi se takvo stanje što prije završilo. U kolovozu su održani i prvi predsjednički izbori u samostalnoj Hrvatskoj. Za predsjednika je voljom naroda izabran dr. Franjo Tuđman, koji je pred cijelom Hrvatskom prisegnuo da će djelovati na očuvanju hrvatske cjelovitosti. Riječi su pretočene u djela. Jug Hrvatske u potpunosti je oslobođen, a na rtu Oštro na Prevlaci podignut je hrvatski barjak 25. listopada 1992. godine. Prevlaka je vraćena u okrilje matice domovine, bez obzira na sva svjetska trgovanja hrvatskim prostorom. Siječanj 1993. donio je još jednu briljantnu operaciju. Akcija Maslenica morala je stvoriti uvjete za bolje povezivanje hrvatskog sjevera i juga. 24. siječnja, kraj ostataka Masleničkog mosta, hrvatska je vojska ponosno uzdigla stijeg s barjakom. Nekoliko mjeseci kasnije napravljen je i za promet otvoren pontonski most. Premda često napadan i pogađan, Maslenički ponton izdržao je do izgradnje novog velebnog Masleničkog mosta, te znatno pomogao očuvanju južnih hrvatskih prostora. U sklopu Masleničke operacije hrvatska je vojska oslobodila i branu na Peručkom jezeru. Tako je spriječena katastrofa porječja Cetine, jer su u nemoći i mržnji četnici branu minirali, a hidrocentralu gotovo uništili. Hrvatski su stručnjaci spasili i branu, i jezero, i hidrocentralu, koja i danas služi na ponos hrvatskih vojnih i stručnih pobjeda. Sljedeće su godine bile godine pregovora, obnove i pripreme za mirnu reintegraciju okupiranih prostora. Pod pritiskom neimaštini međunarodnih promatrača, Srbi su pristali na otvorenje autoceste Zagreb-Lipovac-Kodokućan. Međutim, uskoro su počeli incidenti, pa je Hrvatska bila primorana na kratku i odlučnu vojno-redarstvenu intervenciju. Bljesak nad zapadnom Slavonijom pokazao je moć i odlučnost hrvatske vojske. Bilo je to posljednje upozorenje pobunjenicima u Kninu da samo mirnim putem mogu sačuvati status hrvatskih građana.
Operacija Bljesak 1. i 2. svibnja 1995. godine željela je dokinuti pobunu Srba u zapadnoj Slavoniji. Cilj joj nije bio protjerivanje srpskih žitelja, ali oni su otišli. Odlazili su pod okriljem UNHCR-a još puna dva mjeseca, odnoseći sobom sve svoje. Hrvatski barjak nisu htjeli prihvatiti. Osim toga, odgovorili su raketiranjem hrvatskih gradova. Lune i orkani pali su na Sisak, Karlovac, Zadar, Novsku, Đakovo, te u samo središte Zagreba. Opet je postalo jasno da s pobunjenicima i teroristima ne može biti pregovora. Za dan državnosti 30. svibnja 1995. godine Hrvatska je čitavom svijetu pokazala kakvu je silu stvorila. Na svečanom mimohodu na zagrebačkom Jarunu prikazano je naoružanje, ali i ljudstvo. Hrvatski vojnici i redarstvenici spremni za izvršavanje svake zadaće. To je snaga Hrvatske s visoko uzdignutim barjakom pobjede. Početkom kolovoza krenula je odlučujuća i najsjajnija bitka za cjelovitost Hrvatske – Oluja. Od Petrinje, Kostajnice i Gline od Pokuplja, Karlovca i Slunja Korenice i Lovinca. Od Velebita, Obrovca i Benkovca. Od Miljevaca, Drniša i Vrlike. Odasvud se krenulo. Krenula je hrvatska vojska. Prema državnoj granici. Prema Kninu. Hrvatskom kraljevskom Kninu. Pobjeda najsjajnija od svih. Potpuna i jedinstvena. Pobjeda nad velikosrpskom idejom i srpskim snom o velikoj Srbiji na hrvatskim prostorima. Pobjeda kojom je osigurana ravnopravnost hrvatskog naroda sa svim svjetskim malim i velikim narodima. U jesen 1991. kad je agresija jugokomunistička i srpska bila u punom zamahu, proglasili su čak zabranu prodaje oružja Hrvatskoj, embargo na oružanje. Znali su
da je jugokomunistička armija četvrta oružana sila u Evropi. I računali smo s time da ćemo biti poraženi. I ja i moji suborci vjerovali smo u hrvatski narod. Vjerovali smo da se politikom pomirbe domovinske iseljene Hrvatske, sa politikom pomirbe svih hrvatskih staniša, možemo odoljeti svim silama, da je na našoj strani pravda, da su na našoj strani sva povijesna htjenja i žrtve koje je hrvatski narod dao i da uz Božju pomoć možemo uspjeti ono u što niko nije vjerovao, osim nas koji smo znali da hrvatski narod može izdržati i može naći snage u sebi i nakon što su nam razorili Vukovar i nakon što je čitavi svijet htio da budemo poraženi. Ostala je još samo jedna zadaća. Hrvatski barjak na Dunavu, na Batini, u Iloku, u Vukovaru. Ovo su ti dani godine 1997. kada se Hrvatsko Podunavlje vraća u okrilje Matice domovine Hrvatske. Nakon svih patnji, nakon godina poniženja, vraćaju se hrvatski prognanici. Baranja, Srijem, istočna Slavonija. Hrvatsko Podunavlje s hrvatskim barjakom na legendarnom Vukovarskom vodotornju.